Dan ljudi, danas igramo Need for Speed Hot Pursuit. Idemo. Ovo mi je prvi put da igram. Pa, da vidimo. Wow, lijep auto. Što mislite? Hoću li pobijediti? Ja mislim da ću pobijediti. Idemo. Ajde. Idemo. Želim vidjeti hoće li me. Mercedes. Ajde. Vrlo lijep auto. Znači samo jedan. Znači moram ovog. Što je vrlo lijep auto. Ovo na meni tako lijepo izgleda. Ajmo. Baš metalik. Idemo. Što mislite, hoću li pobijediti? Nekad mi se igra igru, trebam vidjeti kako se igra. Skipping. Ajde da vidimo. Kako se mičem? Ajme meni. Nisu mi rekli kontrole. Oprostite, ali stvarno. Stvarno nisu mi rekli kontrole. Ajme meni. Ove kontrole su grozne. Left. Side. B. Okay. Yes. I sad ćemo restartati trku. Oprostite ljudi, morat ću jer ovo što su mi stavili je stvarno grozno. Ok, sad su bolje kontrole. Sad bi trebao uspjeti. Stvarno, oprostite. Ok, idemo ljudi. Idemo, ko je najbrži auto? Ok. Idemo. Wow. Wow, ne mogu driftati. Wow.
Idemo. Wow, ovo nije baš pomoglo. Wow, driftanje je grozno u ovoj igri. Sam opet zadnji. Wow. Još uvijek mogu pobijediti. Moram ću probati. Idemo. Idemo ljudi. Ok. Možemo i preći trećeg i četvrtog. Ok. Uspjeli smo ljudi. Ajmo sad preći drugog. Prvi čini prilično dobar. Nedovoljno. Što? Ko će biti najbolji? Ok, nisu oni ništa za mene. O, približavaju se. Ne. Ok, sad ćete vidjeti najboljeg. Yeah. Super. Ok ljudi, to će biti sve za ovu epizodu. Doviđenja.